moru radionica na Karlovačkom adventu Europe Direct Centar održao je edukativne radionice za djecu vrtića Karlovac i 4 Rijeke posvećene Europskoj uniji. Organizirali smo jednu kreativnu radionicu za djecu predškolskog uzrasta. Dali smo je neki naziv kao EU i ja putujemo Europom. U biti cilj te radionice je da djeci malo približimo Europsku uniju jer mislimo da je to njima nešto apstraktno, a sve u svrhu da djeca budu što prije načitana i svjesna Europske unije u kojoj mi živimo već 10 godina. Učenje kroz igru često je vrlo efikasno. Pričat ćemo im malo koliko ima zemalja u Europskoj uniji, koliko ima jezika, koja valuta se koristi. Filipe, šta si to bojao? Šta je to? Zastava. Kakva je to zastava? Belgija. Belgija. Jel znaš nekog iz Belgije? Ne. Gdje je to zastava? Padinska. Kako znaš to? Ko ti to rekao? Teta. Bojat ćemo zastave, malo ćemo im pričati o nekim zanimljivostima, na primjer odakle Lego, pizza, špageti i tako te neke stvari koje djeca vole. A jel ti znaš od kud dolazi Djed Božićnjak? I Sveti Nikola? Pola. Sa sjevernog pola? Sad tamo gdje je Snjegović, gdje je jako hladno. A jel ima zastava za taj sjeverni? Finske. Iz Finske. Bravo, a jel ima zastava od Finske? Ti si se i potpisala. Bravo, Veronika, odlično. Koju vi bojete? Švedsku. Site. Bravo, a ti? Mala i velika. A koje si sve pobojala? Možeš mi pokazati? Koja je to? Njemačku. To je Njemačka, Austrija i ovo ne. Portugal. Dobro, a što je važno kod bojanja zastava? Daj mi reci, objasni mi. Da ne pogrešimo. Pa iako im i dalje nije sasvim jasno što je Europska unija, bojanje zastava djeci je bilo jako zabavno. I sad gledaj tamo, gledaš mobitel. Smiješno. Za Europe Direct Centar u Karlovcu ovo je bila posljednja aktivnost u 2023. Nova godina bit će posvećena europskim izborima. U biti u prvoj polovici godine nam je nekako sve u fokusu promocije europskih izbora i poticanje ljudi da izađu glasati.